Gradonačelnik Crikvenice Damir Rukavina na konferenciji za novinare izjasnio se vezano za optužbe da je nezakonito zaposlio ravnateljicu muzeja grada Crikvenice Irenu Jurić. Državni inspektorat je na zahtjev Ministarstva kulture, odnosno Ureda državne uprave u Rijeci, utvrdio da Irena Jurić nema propisane uvjete, odnosno da nema traženih 5 godina rada u muzejskoj struci. U gradu Crikvenici ističu da ravnateljicu bira i smjenjuje gradsko vijeće. Da nisam potpisao ugovor o radu, bio bi kriv zbog rada na crno, a da sam odbio ugovor, bio bi kriv da ne poštujem odluke vijeća, istaknuo je Damir Rukavina. Ja sam sazvao tiskovnu vezano za ovaj članak današnji u Novom listu, gdje vidim da su nekakvi optužni predlogi, to izgleda moderno u Novom listu, da meni neke optužne predloge daju, valjda tako to vole, ne znam kakva je to vrsta linča prema meni, ali to neka sami čitaoci prosude. Naime, o čemu se radi? U članku piše da sam ja neke nesuvisle odgovore dao, ne znam šta, da nisam bio u prilici dati suvisle odgovore. Ja sam dao vrlo jasne odgovore preko telefona, makar to ne bi trebao preko telefona raditi. Pozvao sam novinara Novog lista da dođe u gradsku upravu i da mu se to sve razjasni i da mu pravna služba razjasni što se je sve dešavalo. Naime, ravnatelja muzeja bira gradsko vijeće. Gradonačelnik provodi odluke gradskog vijeća. Gradonačelnik mora provoditi odluke gradskog vijeća. Prema tome, kad je onog trena kad je gradsko vijeće izabralo gospođu Irenu Jurić za ravnateljicu muzeja, ja kao gradonačelnik sam morao potpisati ugovor i zasnovati radni odnos sa gospođicom Irenom. Sada, mi smo poduzeli korake, zatražili smo mišljenje od Ministarstva kulture, je li tako? Ministarstvo kulture je poslalo mišljenje Uredu državne uprave u Rijeci i Ured državne uprave u Rijeci se je očitovalo na način da su oni smatrali da ona ne zadovoljava uvjetima. Je li tako? Proveden je, Državni inspektorat je proveo nadzor i utvrdio da ona ne zadovoljava uvjetima. Nju može jedino razriješiti gradsko vijeće. Jedino gradsko vijeće. Sad to što sam ja potpisao ugovor, jer sam ga morao potpisati kao gradonačelnik, to je jedno vrzino kolo. Znači, ako ga ne potpišem, kriv sam, ako ga potpišem, sam opet kriv. Međutim, moramo napomenuti da u gradu Crikvenici nije zaprimljeno ništa od državnog inspektorata. Dakle, niti jedan dopis. Mi nismo nikakav dopis od niti prekršajni nadzor, niti čak ni zapisnik. Međutim, nama je Ured državne uprave dostavio. I na to njihov, evo ga, imamo tu 28.11.2012. smo zaprimili taj dopis Ureda državne uprave koji on nama dostavlja dopis državnog inspektorata. Dakle, očito je državni inspektorat to njima proslijedio. Ne nama, nego njima. Eto, i od tad kad je to zaprimljeno, to ide u postupak kakav treba, jer po zakonu o ustanovama jedino tijelo koje može imenovati i razriješiti ravnatelja ustanove je predstavničko tijelo. Dakle, Gradsko vijeće grada Crikvenice. Po onom proceduri kako je to predviđeno zakonom. Ako mogu samo malo ovo pojasniti što se tiče sklapanja ugovora o radu. Zakon o radu govori da ako radnik faktički radi, dakle, a ravnateljica je faktički zastupala ustanovu od onog datuma kad mu je u rješenju gradskog vijeća pisalo da stupa na tu dužnost. Njoj poslodavatelj mora izdati pisani ugovor o radu. Ako joj ne izda pisani ugovor o radu, radi najteži prekršaj prema zakonu o radu. A imate i taj članak 21 na koji se Državni inspektorat poziva, opet govorim što smo iščitali iz zapisnika koji nam je dostavio ne on, nego Ured državne uprave, taj govori
govori da poslodavatelj odgovara prekršaj, odnosno da poslodavatelj ne smije sklopiti ugovor sa osobom koja ne zadovoljava opće uvjete ako su predvidjeli nekim posebnim pravilnikom i tako dalje. Činjenica da gradonačelnik je na samom vijeću već izjavio, odnosno upravni odjel za pravne poslove, da smatra da ona ne zadovoljava. Međutim, tijelo koje je imenovalo, to je Gradsko vijeće grada Crikvenice. I on je morao, da ne bi napravio ovaj najteži prekršaj, sklopiti ugovor s njom. Opet govorim, ako dođe do tog prekršajnog postupka, mi ne možemo, sad u ovom trenutku ne znamo, možda je kod suca za prekršaj, ali mi ga još zaprimili nismo, njemu se mora dokazati krivnja. Dakle, da je on s namjerom potpisao takav ugovor. Ja mislim da cijeli postupak koji je javan i s obzirom na sve ovakve dopise, ipak će se dokazati da on to, da nije njegova krivnja, nego da on to mora učiniti. A u tom slučaju, ako nije krivnja fizičke osobe, oslobađa se i pravna osoba te odgovornosti. Dakle, u smislu grada Crikvenice. Međutim, sve to može odlučiti prekršajni sud. I još na kraju, na ovo izbor imenovanje stigle su 2 žalbe, tužbe, i još uvijek su na rješavanju na upravnom sporu, na upravnom sudu u Zagrebu. Dakle, konačnu riječ o tome će reći upravni sud. Uz malo dobre volje zakonodavcu nije bilo teško predvidjeti ovakvu situaciju kao i ponuditi pravni lijek. Naime, apsurdno je i smiješno da osoba koja je ukazala na propuste u priloženoj dokumentaciji bude na kraju prozvana u vrlo negativnom kontekstu.